Danas je održana 14. redovita sjednica Općinskog vijeća Travnik. Na sjednici su donešene odluke poput odluke o komunalnom redu, za koju smatram da je od vitalnog značaja, budući da ta odluka uređuje dosta stvari vezane za sam život građana općine Travnik, kao što je uređenje naselja, uređenje javnih površina, vodosnabdijevanje, odvoz komunalnog otpada, držanje životinja. Sljedeća odluka koju bih ja naglasila jeste odluka o dodjeli stipendija. Ove godine će se dodijeliti ukupno 120 stipendija, s tim da po prvi put evo ove godine imamo 22 stipendije za srednjoškolce deficitarnih zanimanja poput kuhara, konobara, drvoprerađivača. Ukoliko sam neko od ovih deficitarnih zanimanja ispustila, evo kad bude javni poziv, imat će se uvid. Također, izmjena odluke ove što se po prvi put dodijeliti 9 jednokratnih pomoći za naše učenike srednjih škola koji postižu iznimne rezultate kako u sportskim natjecanjima, kulturnim natjecanjima, društvenim natjecanjima u svojoj lokalnoj zajednici. Iznos jednokratnih stipendija je 500 konvertibilnih maraka, dok stipendije za naše srednjoškolce će iznositi 700 konvertibilnih maraka, a stipendije za studente iznose znači 100 maraka. Danas je također usvojeni program poljoprivrednih poticaja u iznosu od 100.000 konvertibilnih maraka, stoga će uskoro uslijediti javni poziv, evo gdje će svi naši poljoprivredni proizvođači s općine Travnik koji ispunjavaju uvjete koji će biti u javnom pozivu moći se prijaviti, stoga da je evo kroz taj program poljoprivrednih poticaja osigurano negdje oko 40.000 za kosilice, 30.000 za muzilice, 20.000 za plastenike i 10.000 za kopačice. Također smo danas donijeli odluku o kreditnom zaduženju koje iznosi 6 milijuna maraka. To kreditno zaduženje se odnosi na 12 godina, s tim da to kreditno zaduženje se odnosi na projekte infrastrukture, konkretno na putne komunikacije i na kanalizaciju, s tim da će vijećnici općinskog vijeća znači donijeti odluku o kojim se to projektima radi, koji će biti prepoznati kroz to kreditno zaduženje. Znači, na dnevnom redu također bila i nacrt odluke o javnim parkiralištima. Svjesni smo činjenice, odnosno da je to stvarno uistinu veliki problem kad je u pitanju gradsko područje grada Travnika, gdje je nedovoljan broj parking mjesta, gdje evo svi ljudi koji dolaze u grad susreću se sa tim problemom da ne mogu se parkirati, pa sam problem evo predstavlja i stanarima koji više nemaju parking prostora, s tim da smo evo danas donijeli zaključak da će 29.5. održati javna rasprava. Također ovaj nacrt odluke će biti na web stranici općine Travnik, gdje će svi građani imati uvid i također će oni moći, osim te javne rasprave na kojoj će moći dati svoje sugestije, prijedloge, primjedbe, dopunu da ta odluka bude što kvalitetnija i da građani budu zadovoljni s tom odlukom, evo moći putem, pismenim putem dostaviti na adresu općine Travnik, konkretno na službu za zajedničke komunalne poslove.